Hvala gospodine potpredsjedniče, gospođo ministrice, zastupnice i zastupnici. Protekom vremena sve više postajemo svjesni sveukupnog utjecaja bolesti COVID-19 na koje smo vezano uz gospodarske aktivnosti reagirali najbolje kako smo mogli kroz osiguranje bespovratnih financijskih sredstava, potporu gospodarstvenicima, ali kroz izmjene zakonskih akata kojima je dodatno smanjeno opterećenje na gospodarstvenike, a sve sa ciljem kako bi se sačuvala radna mjesta, nastavila proizvodnja, a samim time i funkcioniranje države. Ovaj prijedlog zakona jedna je od takvih reakcija koja će pružiti ukupno rasterećenje od 33 milijuna kuna na godišnjoj razini. I koliko god ova strana medalje bila sjajna, druga strana medalje znači smanjenje sredstava za opće korisne funkcije šuma na godišnjoj razini. Iako podržavam zakonom predloženo rasterećenje, ujedno se zalažem da sredstva koja će nedostajati za opće korisne funkcije šuma nadomjestimo iz drugih izvora. Ta su sredstva potrebna za održavanje šumske infrastrukture, šumskih putova kod javnih i privatnih šumoposjednika, razminiranje i pomoć u zaštiti od požara, te ih moramo nadomjestiti kroz višegodišnji financijski okvir za koje je programiranje u tijeku, kroz mjere ruralnog razvoja, kao i kroz mehanizam za oporavak i otpornost. Šume su važne jer dok šume dišu i mi ćemo disati, i ako ih ne želimo čuvati zbog njih samih, onda ih moramo čuvati zbog sebe samih. Naši šumari već više od četvrt stoljeća gospodare hrvatskim šumama na potrajan način, zbog kojega možemo biti uzor drugim državama i koji je uvelike poznat izvan granica Republike Hrvatske, no ipak nedovoljno prepoznat u Hrvatskoj, a ponekad i kritiziran. Nakon rasprave o ovom zakonu u prvom čitanju dobili smo jedan niz komentara u kojima su građani tvrdili da na određenim lokacijama upravljanje šumama nije u stilu dobrog gospodara, da ima prekomjerne sječe šuma, da se uništavaju šumske prometnice, ali i javne i županijske ceste prilikom izvlačenja i transporta drva iz šume. Na takve kritike predstavnici šumarskog sektora odgovorili su da se radi o aktivnostima koje su uobičajene u gospodarenju šumama, o konverziji degradiranih šumskih sastojina i šumskih struktura, o pomlađivanju šuma. Zbog tako oprečnih stavova, ali zbog pojava bolesti u šumama hrasta, jasena i kestena, važno nam je žurno reagirati i snimiti stvarno stanje naših šuma i temeljem toga izraditi preporuke za buduće upravljanje šumama. Ne treba zaboraviti da se Hrvatska još uvijek bori sa problemom zaostalih mina iz Domovinskog rata, da posao razminiranja nije niti približno priveden kraju i prema podacima Hrvatskog centra za razminiranje, minski sumnjivo područje na prostoru Hrvatske nalazi se još na području 8 županija, odnosno 49 gradova i općina i iznosi preko 280 četvornih kilometara. Od 1998. godine do danas Europska unija je pridonijela procesu razminiranja u Hrvatskoj sa 177,6 milijuna eura, a nastavlja pomagati dalje kroz strukturne fondove. U vrijeme mog mandata, kada sam bila hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, zatražila sam od komisije da poštuje ugovor o pristupanju Hrvatske Europskoj uniji i da se poštuje minska omotnica, dakle onaj iznos koji je namijenjen razminiranju, i to je komisija i prihvatila i stavila u proračun. Također želim reći da hrvatsko drvo treba i može biti konkurentno, a sektoru se može pomoći uporabom domaćeg drva u drugim sektorima, posebno kod obnove ili izgradnje zgrada javne namjene. Građevina sa jednom tonom drva dovodi do prosječnog smanjenja emisija CO2 za čak 2,1 tonu tijekom cijelog životnog ciklusa proizvoda u odnosu na građevinu sa jednom tonom betona. Isto tako, procjenjuje se da bi gradnja drvom mogla pohraniti između 10 milijuna i 700 milijuna tona CO2 godišnje na globalnoj razini, a istovremeno bi smanjila emisije uslijed proizvodnje materijala poput čelika i betona. I zato se zalažem da hrvatsko drvo bude prvo. Hvala lijepo.